Dobar dan, poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u TV Repliku. Drago mi je što ste danas s nama, drago mi je što nas pratite i uistinu se veselimo svakom vašem pozivu, vašem mišljenju, vašem razmišljenju i naravno vašim stavima. I na samom početku naše TV Replike, dragi gledateljice i gledatelji, svi vi koji nas pratite putem YouTube kanala Osječke televizije, ali isto tako i svi vi koji nas pratite u večernjem terminu oko 22:30, pozdrav naravno i vama, vi ste naravno i zbog poslovnih obaveza, ali isto i tako svi vi drugi koji nas pratite putem YouTube kanala, spriječeni ste izravno nas pratiti i zbog vremenske razlike, pošto nas pratite za Australije, Amerike, Kanade, Njemačke, Irske i tako dalje. Poseban pozdrav i vama. I drago mi je posebno za sve ovo što kažete u TV Replici, što mnogi gledatelji koji nisu dovoljno upućeni u sve ono što se događa u Republici Hrvatskoj, upravo putem TV Replike možete i sami vidjeti kako je i što se zapravo događa. Jer mnogi mediji često se samo posvete jednim određenim temama, a sve ono drugo praktički negdje završi tamo negdje. Ali, dragi gledatelji i gledatelji, danas idemo govoriti o vrlo ozbiljnoj temi, vrlo bitnoj temi za sve nas. Ako ne za vas koji ste možda u mirovini, onda je bitna tema za sve vas koji imate djecu, koji imate unučad, koji imate i praunučad u konačnici, da se zna što će se s njima događati, to jest kako bi trebalo regulirati rad nedjeljom. Pa evo, dragi gledatelji i gledatelji, to je naša današnja tema, znači kako bi trebalo regulirati rad nedjeljom, jer naime na 250. sjednici Gospodarsko-socijalnog vijeća raspravljalo se između ostalog i o državnom proračunu za sljedeću godinu, isto tako o projekcijama proračuna za iduće dvije godine i tako dalje. Ali ono što je vrlo, vrlo bitno, govorilo se i između ostalog i o Zakonu o radu. Naime, Zakon o radu predlaže se 50% veći iznos za rad nedjeljom, za sve djelatnosti i u državnom, javnom, ali isto tako i u privatnom sektoru. Većina, na primjer, radnika u Republici Hrvatskoj nije imala regulirano koliko se plaća rad nedjeljom. Tako da ste imali tu jednu kontradiktornu situaciju, poslodavac vas treba platiti više, ali nije pisalo koliko više. Tako da ako je formalno poslodavac vam za rad nedjeljom uplatio 50 lipa više, on ispunio onu zakonski okvir jer vam je dao više, platio vas je 50 lipa više. Idemo na prvi poziv. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, lijepi pozdrav. Hvala također i vama. Evo, što vi kažete? Pa, ja bi se složio što je nekada bilo u onoj državi. Dobro. Ja govorim o gradu Splitu. Ali to bi se moglo odnositi na sve druge sredine. Šta? Da određeni broj prodavonica radi, to je recimo jedna trećina ili manje od trećina radi na području grada i okolice, a ostali neka imaju slobodno. I naizmjernično to radu, znate, da to ide recimo da kola, da drugi, ovi koji su radili ove nedjelje, radu druge nedjelje, treće ili recimo četvrte, tako da bi, ne bi tako nazvao da su jadnice, ali u jednom smislu riječi jesu žene, cure. Žene koje ne mogu svojim obiteljima priuštiti nedjeljni ručak. Cure koje su toliko, ili djevojke, ili kako god hoćete, toliko zauzete, da jednostavno malo i ostale prostora. Dobro, ali danas imamo i dosta muških trgovaca. Ima i muškaraca, na primjer, koji vole kuhat. Pa čujte, i muški trgovci mogu biti domaćini i pripremati jela i sve ostalo. Posebno roštilj, na primjer. Ako je to uvrijeđeno u obitelji. Da. Jer ima svak svoje neke obaveze i ovako onako. Međutim, zar oni ne zaslužuju odmor? Zar moraju raditi, recimo, naročito ljeti, pa do 24 sata? Pa je to primjereno? Meni su mnogi pričali u nekim evropskim zemljama, ali sad nije važno. Poslije 5 sati nema otvorenih tih, kako se kaže, robnih kuća, velikih centara i tako, nego vas jednostavno prisiljavaju da iđete u hotelijer, restorane i tako i da trošite ono što ta zemlja proizvodi. A mi smo recimo mogli u našoj zemlji uložiti, odnosno razviti poljoprivredu, stočarstvo i ostalo što spada u taj izbor. Nije nama da nama poljoprivreda nije razvijena, nego je nama nerazvijena proizvodnja od poljoprivrednog proizvoda. Znači, mi ćemo izvesti pšenicu, ali nećemo napraviti tijesto od te pšenice. Ma,
To je veći problem. Ima puno tih priča o tim stvarima, poluproizvode, mi tako prodajemo drva, pa onda od Italije uvozimo nam, jer to je iz toga drva. To su priče za svoje, to su neke, recimo... Da li, evo, kako vi komentirate ipak ovu podizanje satnice nedjeljom da bi ona bila 50%? Ma čujte, sve je to dobro. Sve, i to dokazuje da trgovci imaju i novaca. Ali nije sve u novcima, čujte. Vi ili svaki čovjek, obitelj, osoba, nije važno. Treba imati nešto u životu što će ga zadovoljavati, a ne sve, samo novci. Što bi rekli u nas, ovo ima pisma, nije u šoldima, sve. Znači, treba čovjek živeći, radeći, imati neko zadovoljstvo. I to, pošto imamo stručnjake u svim sferama našega življenja, to bi trebali regulirati, napraviti. A ono što trgovci kažu da će izgubiti dobit, ma neće. Narod što ima i što zamisli, on će potrošiti, kupiti i tako dalje, ima to puno toga za kazati, ima to puno toga za sprovesti u djelo, samo treba dobra volja s jedne, s druge i treće strane i od vlasti i tako dalje, i to bi se sve moglo regulirati. I da bude, što se kaže, i vuk sit i ovca cila. Eto, da bi bili Hvala. Svi zadovoljni, ja ću vas lijepo pozdraviti, stojite mi dobro i držite se. I ja vas Bog. Isto, lijepi vam pozdrav, Bog i ugodan vam ostatak dana. Evo, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Evo vidite, kako bi trebalo regulirati rad nedjelju. Pa ne treba biti pametan, ništa. Uvijek se pozivamo na Njemačku, Austriju, pa onda uradimo kako je tamo i gotovo. Zna se šta se mora raditi, koje službe rade nedjeljom, to nek radi, a ovo što ne treba raditi, ne radi. Jedan je nedavno u ovoj emisiji kod nas isto bila je tu nešto trgovinama, svago je čovjek kako u Njemačkoj sve radi. Pa nek mi on rekne jednu trgovinu, ime i prezime te trgovine, kako se zove, da li je to, da ne nabrajam sada, koja radi? Radi vam Tankstela to, i Imbisi, a u toj Tankšteli pivo koje je eur, tamo je 4 eura i taj trgovac i vlasnik može platiti toga radnika i 100% kad ima maržu, 600%. Evo, u tom je problem. A vidite, kod nas kažu, mi smo ova turistička zemlja, pa treba da radi. Pa kakav taj turista nama treba u trgovini da kupi 10-20 deka parizana? Pa on ne treba nam ni dolaziti, imaju restoran, imaju imbisi, imaju šteđe se radi. S ovim ste rekli puno toga. Neće on doći kupiti tu veš mašinicu. A obični ljudovi mi, znate ko ide nedjelju? Onaj koji ne ide u crkvu, ono do sada ne zna šta će raditi. Imam kolegu, ide svaki neđaj, njega pitam, pa što tražiš ti po tim crkvencima? To je ubijem do sada, 3-4 sata i meni je dosta. Evo vidite, ne ide u crkvu, ide ubit nek do sada. I on mora ubiti. I zbog takih ljudi moraju raditi. To je neviđeno. A i pazite ovo što vi kažete, povišica da će biti. To je za jedan broj ljudi koji žele raditi, koji ne žele raditi, jer je mala plaća. I ako njima podigneš, on će raditi. To je u redu, to ima jedna grupa. Ima jedna grupa koju ne možete platiti, a to su vjernici. Oni krše treću Božju zapovjed, a to je da poštuješ zakon Božji, jel tako, taj dan da se ne radi, ide se u crkvu i sve to. E vidite, njih ne možete platiti. Mene ne može 1000 eura nedlju platiti, jer u mene nedlja ni na prodaj. Ja sam radio 34 godine, ni jednu nedlju nisam radio, a 80% je bila rad. Imao sam problema da ne možete reći. 8 mjeseci smo držali na čekanju, sa minimalnom plaćom nisam dao rad i opet nisam radio. Doviđenja i hvala. Doviđenja, hvala vam na vašem pozivu, godinom ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ovako, ja bi prepisao austrijski zakon, koji mi je poznat. Recimo, u Austriji ovako plaća se. 8 sati je radno vrijeme, normalno plaćeno. Svaki 9. sat započet je 50%. Svake subote je 50%. Praznikom i nedjeljom je 100%. Od 20 sati na večer do 5 sati ujutro je 100%. I neka, tko voli, nek izvoli. Zato kažu da su otvoreni, šta ja znam, trgovine po Austriji, po Njemačkoj lažu. Kogod kaže, to laže. Mene to poznato i nema tamo nedjeljom otvorenih trgovina. Ima jedna, recimo, trgovina u gradu koja dežura od ujutro od 9 do 11. Mm-hmm.
na primjer, ili do 12. I, ali je to puno skuplje nego u normalnoj trgovini. Ili na benzinskim crpkama, ako kupite, to je troduplo skuplje. Jesu, i da ne nabrajam. Skuplje, da. Znači, jednostavno rješenje, neka tako daju ljudima pa da vidimo tko će raditi, a tko neće. Ali ako, ako hoće, recimo gledajte, subotom i nedjeljom ne rade stalno zaposleni ovi trgovci u, u trgovinama, nego ih mijenjaju studenti koji su na, na birovu rada i tako. I mislite tako, zapravo omogućava se i nekim drugim ljudima da nešto zarade? Pa dobro, da li je to neka zarada ili nije, ja ne znam. Samo znam da... Jer mi smo se doveli u situaciju da kod nas studenti rade po 8 sati dnevno, 5 dana u tjednu, mislim. Ispada da studenti mijenjaju pravu radnu snagu, mislim. A trebali bi studirati i učiti, mislim. E, da, ali gledajte, tamo subotom i nedjeljom mijenjaju ili studenti, ili recimo srednjoškolci, ili šta ja znam, nezaposleni i tako. Oni mijenjaju, one stalno zaposlene. Stalno zaposleni tamo trgovci ne rade subotom i nedjeljom. I, ali oni koji rade dobivaju subotom 50%, ako radi negdje na benzinskoj crpki ili nešto mijenja, 100% ako je satnica. A kako vi gledate onda na ovo povećanje satnice od 1. siječnja 50%? Pa slabo. Mislim, slabo. To će biti na vladi ovaj tjedan. Pa znam, ali to nije ništa. Kako ovaj, šta je 50%? To treba biti 100% kao i svuda, što je u Njemačkoj. Vlada je predlagala 30%, sindikati su predlagali 100%, ali evo... Neko... 100% to bi bilo realno. Polovično rješenje je 50%. Ali opet ne onima stalno zaposlenima, nego samo onima koji mijenjaju. A oni koji su stalno zaposleni, oni idu odmarati subotu i nedjelju. Naročito ne nedjelju. Eto, ja vas pozdravljam lijepo. Ugodan ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja sam radio 37 godina. Ja znam kako je onda bilo. I kako je, a danas je demokracija. Po meni ne bi se smjelo nikome zabranjivati radit, a ni prisjava ga radit. U ono vrijeme je bila nedjelja 50%, državni praznik je bio 100% i još 50%. Znači, imao sam na državni praznik 2,5 dnevnice. Mi se stalno vatamo Austrije, Njemačke i ti zemalja, kao da zadaću prepisujemo, ali prepisujemo... A vi to aludirate na nešto što je bilo na današnji dan u davno vrijeme, ili? Da. Danas je, nekada smo mi na današnji dan slavili Dan Republike. Aha, znači vi niste slavili, vi ste radili. Ja sam radio, onda sam imao 150... A zato je vama bila draža ta država, pa vi ste 2,5 dnevnice tukli na državne blagdane da, i praznike. Da, na državni blagdan kad sam radio, 2,5 dnevnice. Znači, sam ipak radio. Je novac bio razlog što je vama pa, bilo novac, dobro. Pa slušajte, onom ko je bio prisiljen, recimo ja sam imao 4 djece i sam sam radio, ja sam morao raditi i na državni praznik. A šta ćemo mi sada kazati, Filipe, na farmere naše koje smo i uništili, a još i postoji negdje oko 4-5 hiljada koji nemaju ni Uskrsa, ni nedjelje, ni sveca, ni petak. Pa imaju to, ovisi kako se tko dogovori, evo. Ajde vi meni sada... Pa imaj, evo ja imam dosta prijatelja, imaju svoje OPG-ove, traktore, kombajne. Pa nije, pa to je kako se tko organizira. A stočar, evo, recimo moja žena ima... A pa stočar, pa treba nahraniti stoku, pa naravno. 40 muznih krava. On u 6 sati mora izvesti laktofriz kraj ceste, kad kamion naiđe da izvuče iz laktofriza mlijeko. Da li bio Uskrs, da li snijeg pada, da li Božić, on mora. Trgovci, mi smo se samo uhvatili trgovina, prije nisu radili. Stočarstvo nam je zato na koljenima, ne možemo po tome sve gledati. Stočarstvo, naravno, nema ni sveca ni petka, trebaš se rano ustajati i buditi, ali to je tako. Da. Recimo, ili ja sam radio 37 godina u istoj firmi. Ja nisam mijenio. Ni državu nisam mijenio, ni firmu. Odnosno republiku. Dobro, to je bilo nekad. U današnje vrijeme to nije realno i to nije moguće.
Nigdje na svijetu, nigdje ni u zapadnim zemljama, vi promijenite tijekom svog radnog vijeka cirka 15-ak firmi u kojima ste radili. To je da, tako. Ja sam se bojio. Digo dođeš, ponovo ti si novi radnik. Ja sam ovdje imao nekako iskustvo i nekakvi renome sam stekao bio. Ajmo se vratiti onda na voz. Kako vi komentirate to što će rad nedjeljom u Hrvatskoj od 1. siječnja biti plaćen 50%? Ako dodatno, mislim 50%. Jer vidite šta, mi sada tim firmama, tim trgovačkim centrima ne možemo kazati ne smiješ raditi nedjeljom. Jer imamo mi ugovore s njima. Kad su oni otvarali firme, oni su pravili sa državom ugovor, ja hoću raditi nedjeljom. Prijatelju, ti hoćeš da tebi žene rade nedjeljom, napravi raspored da ne radi svaka trgovkinja svaku nedjelju. Nek radi svaku drugu, ali brate mili, plati je. Plati je i možda je sada u ovo vrijeme i malo 50%, ali eto, nek bude 50%. A što se tiče crkvi i toga, to moj prijatelj Ante govori u crkvu, nek on pogleda, a i on sam vidi, naše su crkve sada poluprazne. Ja ne bira crkvi zatvaram trgovine, a i ne treba u jednom selu. Ne znam kako su poluprazne, ovisi kako koja crkva. Evo. Da, ali ja mislim da... Bio sam u zadnja dva mjeseca na 5 krštenja i da, sve je bilo u sklopu misa, sve je bilo krcato ljudima. Da, znači, ne možemo reći da je manje. Naravno, u crkvi ide onaj tko hoće. Crkva nije obveza. Ali su Filipe obično punije birtije već crkve. Da, ovisi kako gdje. Da. Znači, ja sam morao raditi jer sam 4 djece i nije mi bilo krivo. Nekad mi je bilo krivo, radije bi išao pecat, ali sam mogao sutra dan, kažem, hoću slobodni dan, dobio sam sutra slobodan dan, ako sam radio nedjelju i nije bilo lošo, nije bilo lošo kao i sada, samo nek plate. Ovo je najlošije kad radiš, a ne platite ni za ono normalno radno vrijeme, eto ta Orljava iz Požege, 6 mjeseci državna firma im nije platila. Filipe, to je žalosno. To je žalosno. Kako ti ljudi žive 6 mjeseci, nisu dobili plaću? Ja ne znam. Evo. Ja ne znam. Ja bi sam. Hvala vam puno na vašem pozivu. I ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Naravno, dragi gledatelji, dobro je čuti i poslušati kako je to bilo nekada. Naravno, svi ste vi još uvijek živi. Bogu hvala koji ste i svjedoci nekog vremena koje je bilo prije vremena moderne i neovisne Republike Hrvatske. Naravno, evo, imali smo gledatelja koji je rekao da je dobio tada 2,5 dnevnice na nekakav državni praznik, državni blagdan. Ali vidjet ćemo u konačnici što ćete reći do kraja naše današnje emisije. Naime, sama vlada je bila predložila 30%, sindikati su predložili 100%, onda su se oni našli na otprilike neke polovici puta, 50% višu satnicu od 1. siječnja. Imaće svi oni koji rade, znači, nedjeljom. I to je pojasnio danas, to jest jučer je pojasnio ministar rada Marin Piletić nakon sjednice Gospodarsko-socijalnog vijeća. Isto tako, ono što je bitno naglasiti je to da se često sad i ova vlada, isto spominje i sam ministar je rekao da se prate trendovi susjedne Slovenije. Pa okej, evo, prati se Slovenija, valjda će se onda pratiti Slovenija i po pitanju standarda koji je ipak bolji nego što je standard u Hrvatskoj. Ali okej, idemo na sljedeći poziv. Halo, dobra večer. Dobro večer, poštovanje, izvolite. Evo ovako, javljam se zato što sam radila u trgovini pa znam šta je. Recite. Evo ovako, ja sam radila 33 godine u trgovini sa 2200 kuna mirovine. Ovako, da kažem, radili smo inventure svaki 3 mjeseca. 6. Za koga smo radili? Za šefove. Ovako, subota i nedjelja za mene da se plati 100%. Pa gledam promet, idem u Portanovu i gledam promet, bome i dobro ide. One krpice, to ide ko ludo. Ne znam samo hoće se to sve prodat, ali izgleda se proda. Svega i svačega. A vole se ljudi modirat. Molim? A vole se ljudi modirat. Eto, i neka izvole šefovi platit trgovca. Mm-hmm. A ne da im siću ili da im... Halo? Slušam vas pozorno. Zato neka plate čovjeka koji radi subotom i nedjeljom. Kako je vama bilo raditi nedjeljom? Evo. Sad ću vam reći, katastrofa. Ali naše vrijeme,
kad je bilo, kad smo mi radili, mi smo morali raditi sve i kod kuće. Danas mladi neće raditi kod kuće. Mi smo morali hraniti, održavati obitelj. Bilo je sasvim drugačije nego danas. Svima smo se i svačim morali baviti da bi mogli preživljavati. Imali ste i stoku, dosta ljudi, svega vrt. Smo imali. Da ne nabrajam šta smo, s čim smo se sve sa njivom. A kako ste vrtom... vi to sve tada stizali, a danas se mnogi mladi žale da ne stignu? Sad ću vam reći, dizala sam se u 5 ili ljegala u 11, da mi je kuća trebala biti spremljena i čista i da ujutro mogu doći u čistu kuću i kad dođem s posla. E, to je to. A znate šta, kad se pitala moja čerka, mama, da je poslušam, dođe iz škole pa da slušam, ja nisam imala vremena, sam morala kuhat, morala soku nahraniti, morala svega. I prođe 10 dana, ona mene pita i to isto. Kaže, znam, nisi me slušala, nismo im počela na mene drvlje i kamenje zato što ja nju nisam saslušala. A kad smo radili na blok, 100 mušterija na dan imate. Samo 100 mušterija da kažete dobar dan i doviđenja. A ne da vam sve razbuca, hoće kupit, neće, vi morate imati sa svakim strpljenjem. I gledate da ne bi netko nešto posudio s police. Drugačije se radilo, a ovo danas sve je obilježeno, ne možete ništa iznes, može odat kud ko hoće, drugačije je posao, drugačije je sve. No. To hvala vam puno što ste s nama podijelili u konačnici vaše iskustvo. Hvala lijepo, samo da kažem, evo toliko. Može, hvala. Hvala vam, ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Evo, moliš u gledatelji ili gledateljicu da nas nazovete ponovno. Molim vas, kada nazovete u TV repliku, samo stišite vaše televizijske prijemnike ili televizore, po narodski rečeno, znači na nulu. Molim vas, na nulu. I jednostavno ćete mene onda čuti preko telefonske slušalice ili mobilnog uređaja, to jest aparata, i neću vam kasniti u to jest ako ostavite pojačan zvuk na televizoru, vama kasni signal nekoliko sekundi, onda ispada da ja vama upadam u riječ. Ja znam da nekim tradicionalnim našim gledateljima i vjernim gledateljima možda i smeta sada ovo što često i ponovim, ali uvijek dobijemo nekog novog gledatelja, nekog možda izgubimo i to je tako i onda treba neke stvari jednostavno ponoviti kako ne biste bespotrebno gubili impulse. Naravno, nikome to u interesu nije, jer puno toga se može reći u jednoj minuti, pa i u dvije minute, a na vama je hoćete li vi ili želite li vi pričati nešto duže od toga. Činjenica je da će se rad nedjeljom regulirati kroz dva zakona dodatno. Ali idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. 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 Dobar dan, poštovanje, izvolite. Alo, ja sam isto protiv toga da se nedeljom ne radu trgovine, da žene, da ipak žene vole biti sa svojom obitelji nedeljom normalno. Da. Jeste vi nekad radili nedjeljom? Ja, molim? Jeste vi nekad radili nedjeljom? Nisam, ja nisam ni radila, pazite, nigde. Moj muž je radio. Pa dobro, radili ste kod kuće, imali ste vi obaveza kod kuće, nije da niste ništa radili. Da, pa kod kuće sam radila non stop, da. Točno, točno. Ne možemo reći da žene koje su ostale kod kuće da nisu ništa radile. Neke Molim? Su... Vi ste vodili domaćinstvo, nije to mala stvar. Da, da, i dvoje djece imala, školovala, da. Ja. I onda, da bome, znate, kad školujete djecu, djeca donesu robe, se peri, pegla, radi sve i odgraja i... To sam ja radila sve. Da. Evo, hvala vam puno, gospođo, na vašem pozivu. Ugodan vam ostatak dana, naravno, i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Evo, moliš gledatelj ili gledateljicu da nas nazovete ponovno. Što se tiče samih, vezano za regulaciju dva zakona koji će se regulirati za rad nedjeljom, znači gdje će se 50% više dobivati po satnici, svi oni koji budu radili nedjeljom, to će se regulirati kroz dva zakona, znači Zakon o radu i Zakon o trgovini. To bi trebalo biti dobro regulirano, na zadovoljstvo naravno nekih, ali vidjet ćemo u konačnici što ćete reći do kraja naše današnje emisije. Halo, halo. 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 Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo, ja se prvi puta javljam vezano za ovu temu. Recite. Pa gledajte, jesam protiv da se da ne radi se nedjeljom i to što se plaća to je vrlo malo, ali ja sad se moram nadovezati, zovem iz Belišća inače. Ja sam bila ugostiteljski djelatnik.
Gospodine Filipe, ja kad se sjetim svog rada, godine i godine su prošle da bi bila na Uskrs kod kuće. Godine i godine sa svoje obitelji. Par godina je prošlo da budem na Božić kod kuće sa svoje obitelji. A ništa se na plaći nije vidjelo. Konkretno, da vam kažem da danas imam 2100 kuna mirovine. Strašno. Prema tome, ne radim, govorimo sad o trgovcima, ali šta je sa ugostiteljima, šta je sa liječnicima, šta je sa, da ne nabrajam, koji moraju raditi, sa ugostitelji, isto tako, rade. Znači i njima bi se trebalo, trebali bi imati neke povlastice. Evo, sada će, sada će svi imati 50% više. Morat će satnicu imati, nedjeljom samo, nedjeljom znači. Da, evo, okej, okay. Ali znate šta, to je kap vode u moru. Mislite li vi da ste vi imali tih 50% više, na primjer, nekada, da biste imali danas bolju mirovinu? Ne, za ugostiteljstvo to nije bilo bitno. Aha. Ne. Jednostavno, kako te zakači smjena, evo, dovoljno sam vam rekla da sam čekala ko ozeblo sunce, hoću li biti sa svojom obitelji za Uskrs kod kuće, ne nedjelju, kako me smjena zakači, tako moram ići radit. Tako isto i Božić. Kad su svi sa svojim najmilijima, ja sam na poslu. Da. I to smo radili ujutro dvokratno. Ujutro od 6 do pola 3 i još naveče od 6 pa pitaj Boga dokle. I kad je Fajron, niko nije plaćao ni onaj dio što moramo obračun napraviti, što moramo pospremiti i ovo i ono i ono. Nova godina, makar šta, kad se svi vesele, ugostitelji najviše rade. A ovo rad nedjeljom. Ko... Čujte, situacija je teška i ako je nekom stalo od tih 50%, što ja konkretno ne bi se složila, to je malo, neka izvoli. Svako zna svoju financijsku situaciju. Mm-hmm. Da li mu je potrebno tih 50% više, da li mu to nešto više znači od svoje rođene obitelji, djece, supruga, već koga ko ima. Tako da, evo, ne znam šta bi drugo rekla, ali vam kažem, sad je konkretno riječ o trgovini, o i šta ti ja sve ne znam. Po mom ne bi trebalo, ako nisi si nabavio ništa čitav tjedan, e pa ne moraš ići baš ni u nedjelju. Evo, hvala vam lijepo. Gospođo, na vašem pozivu i na ovome zanimljivome što ste rekli, naravno, mnogi od nas zaboravljaju činjenicu na ugostitelje. Svi se volimo proveseliti, ovisno naravno o prioritetima, kada ih imate, u kojoj fazi života i kada možete, i zbog obaveza oko obitelji, ali svi volimo, ne znam, na Novu godinu, ako imamo priliku negdje otići, zabavljati se, možda pojesti nešto, popiti nešto. I zasigurno je svatko od nas bio barem jednom na nekakvoj takvoj proslavi itd. Da, ali evo, konkretno znači ugostitelji. Jer, nažalost, mnogi izvana nas percipiraju kao naciju koja ono bude doslovce ono kafić nacija, ono idemo stalno po kafićima, hodamo i tako dalje, netko više, netko manje, ali činjenica je da su uglavnom kafići ti koji su puni i nedjeljom i tako dalje. Ovisno jesu li to nekakva manja mjesta ili jesu li to urbane sredine. Ali isto što smo zapravo do sada, što se otkrilo da je svega 20% realnog sektora u Republici Hrvatskoj bilo pokriveno nekakvim kolektivnim ugovorima. O kolektivnim ugovorima koji su propisivali zapravo koliko će netko imati veću plaću ili višu plaću od toga. Dosadašnje iskustvo zakonsko je bilo da vi morate imati veću satnicu nedjeljom. Pa i da je to bila jedna, dvije, tri lipe, poslodavac je ispunio svoju zakonsku obvezu. E, od 1. siječnja to više neće biti moguće. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Zovem iz Požeškog kraja. Lijepi pozdrav Požeškom kraju. E, ja mislim da nedjeljom ne bi trebale trgovine raditi. Jer svaki roditelj treba biti sa svojom djecom i sa svojom obitelji. 6 dana je stvoreno za rad, 7. za odmor. Kad ćemo slaviti dan gospodnji i svetu misu?
To me zanima. Jer ljudi žive samo o novcima ili o vjeru, o vjeri i o svetinjama. Odličan komentar, gospođo, za zamislice oko vašeg komentara. Zamislice, da. Evo, hvala vam puno. Pa treba poziv. Zamislice, da. Jer ne živimo samo o novcima i u parama. Eto, toliko. Hvala. Doviđenja. Doviđenja i lijepi vam pozdrav i ugodan ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Evo, zovem općina Vinkovci. Ja bih htjela reći... Vinkovcima. Evo, ja bih htjela reći da sam ja izričito protiv rada nedjeljom, kao i gospođa prije. Ovoga, točno tako, svatko ima pravo na druženje sa svojom obitelji, djeca ne idu u školu, tko je za misu otišao na svetu misu. A što se tiče trgovačkih centara, pa i ljudi bi zdravije živjeli, išli bi u prirodu, šumu, kao nekada, jel? Ja sam dijete 70-ih, bilo je vrijeme bivše Jugoslavije, nikad se nedjeljom radilo nije. Evo, lijep pozdrav i sve najbolje. Hvala. Lijepi pozdrav i vama, ugodan ostatak dana i doviđenja. Evo, zanimljivi su komentari danas, dragi gledateljice i gledatelji. Vidjet ćemo u konačnici što ćete još reći do kraja naše današnje emisije. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Evo, molit ću gledatelji i gledateljicu, danas nam zovete ponovno. Pitali smo vas, dragi gledateljici i gledatelji, još prije nekoliko sati je objavljena, prije konkretno 5 i nešto sati, je objavljena tema na Facebooku kako bi trebalo regulirati rad nedjeljom. Zanimljivi su komentari gledatelji i gledateljice. Ja ću se naravno truditi pročitati većinu od tih komentara i maksimalno se trudim pročitati u svakoj emisiji što je veći broj. Ako ne sve, onda barem dio vaših komentara i nadam se da mi svi gledatelji neće zamjeriti ako to nekada ni ne učinim. Ali evo, piše jedna gledateljica. Ja sam bila ta nesretnica koja je radila nedjeljom. Idu žene iz crkve i dođu kupiti jedan svježi kvasac, a mogla ga je kupiti dan prije. Ali nije. Nitko ne misli na trgovce da nitko nije dolazio u kupovinu, ne bi se ni radilo. Zanimljiv komentar. Piše onda još jedna gledateljica. Nikako, bar nedjeljom odmarati kako Bog zapovjeda. Tako se cijeli život radi i kad dođe mirovina, onda smo iscrpljeni i bolesni, a neki odu nažalost i prije. Čim više narod radi, to više imaju političari za krast. Lijepi pozdrav. Evo i vama. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Evo ovako, javljam se prvi puta i nemam ništa protiv rada nedjeljom, ali imam jedan prijedlog. Recite. Kako god je, ima oni popusti petkom, to je tako u računu, u kompjuteru, jednostavno popust minus 10%. Znači, nedjeljom račun 200 kuna, 50% gore. Pa ko voli, nek izvoli doći kupovat nedjeljom. I ima novaca da se plate ljudi koji rade. A znači, mislite da bi tih 50% taj trgovac dobio? Pa, vjerojatno bi dobio, jer bi poslodavac imao s čim isplatiti. Mm-hmm. Znači, mnogi su već pričali, idemo u crkvu, kupujemo. Znači, zašto moraš? Pa ja kupujem svaki preko tjedna i jednostavno si ne dozvolim da idem u nedjelju u trgovinu. Znači, ako hoćeš u nedjelju, za tebe račun 200 kuna plus 50%, znači nije 200 nego 300, pa ti izvoli, gospodine, ako ti hoćeš ići nedjeljom u trgovinu. Znači, kad ne budemo imali kupaca, neće biti potreba za rad nedjeljom. Evo toliko, to je moj prijedlog. Hvala vam. Evo, zanimljiv prijedlog. Konstruktivno, kratko i jasno. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan? Dobro jutro, dobro jutro. A dobro jutro, ajde, dobro jutro i vama. Vi su svi probudili, valjda. Pa ne znam, valjda, eto, znate malo. Pa ne znam, vidim. Moramo skinuti još ovdje krmelj, vidite, imam ga ovdje, evo ga. Da, da. Recite. Vidite, za vrijeme juge te bakice što se javljaju mnogi ovi od crkvi, da svi bi terali u crkvu, jedni bi ovo, jedni ono, ova mirovnu imala bila trgovkinja. A kad je išla marka, a bila inflacija, pa su ostavljali traktore, sope, ovo ono, rezervistano za sebe, pa su obogatili. A nisu svi, pa nemojte, pa nisu baš. Ma tako, nemojte pričati, u crkvi, ti sad poklapaš onoga u crkvu, idu su, kako idu svi, ti si bio kad su bili ti krizme, ovo ono, i sad poklopa si tamo, nije istina. Aj, pa nisi ti, ti si još mlad. Jesam, pa i vi ste bili mladi, što sad?
Ma ja ti mogu biti tata i dida skoro. Ma neka, Bogu hvala. Ti, sad, ti si sad poklopa svakom loncu. Ma budite vi meni pozdravljeni. Nemojte se sekirat. Može? Nemojte se sekirat, ali evo, nažalost, niste više na liniji. Žao mi zbog toga, ali nemojte sve osobno shvaćati. Evo, sad sam ja mlad, sad smo, evo, mi stvarno mladi, pa onda ajde vi nešto onda napravite drugo. Evo, vi imate veliko iskustvo, evo, ja ću vam prvi asistirati i vama pomoći kad vi imate puno bolje ideje od mene. Evo, ja sam dostupan, lako se do mene može doći tko želi. Ali idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Da, takvi ste vi mladi, takvi ste vi. Pa evo, svi bi nešto mlade, dobro, eto, pa nebo, nema problema. Ne, ja nisam protiv mladih ljudi, ja da pače, ja volim mlade ljude. Ja bi volio da sam još mlad, ali dobro, 35 godina prošlo je to meni isto mlade. Dobro, je, to je nešto. Što sam htjela reći? Europska unija je rekla da su mladi do 30. godine, ja više nisam mlad. Gotovo. Ne, nije čak ni do 30. nego negdje po biologiji, ja sam učila u školi, čini mi se 20 i nešto. Mladi, dobro, eto. Da. Rekli ovi iz Europe, do 30, pa eto, mi ćemo se to... A dobro, pomiče se to. Oni su valjda pametni, pošto je sve na zapadu bolje od Hrvatskog, pa svi oni bolje znaju nego mi, pa evo, neka bude kako je. Htjela sam vam reći, u moje vrijeme, dok sam ja bila mlada, bili su dežurni dućani. Ne znam šta ja znam, tamo gdje sam stanovala područje Trešnjevke, bilo je 3-4 dućana. Nekad je bilo sramota ići u nedjelju u dućan. Mi smo svi vikali za 100 ljene babe koji ide tražiti nedjeljom nešto, nekakve artikle. Bilo je normalno, upneš se, kupuješ i tako dalje, dok je vrijeme, radno vrijeme, radni dan i to, ali mislim da nije sila kupovati po nedjelji, jer ja imam tu dućan koji radi, mislim da do 2 nedjeljom. Mene je sramota kad sam znala ići na glasovanje, pa skrenem u dućan, mene sram, ja kažem, cure, oprostite. I oni znaju da inače ne dolazi. Mene je sramota, pa ako im je radno vrijeme, nek barem sjede da nemaju kupaca. Tako da smatram da... A čujte, a danas nije baš da više ima srama, igdje. Tako. A ne, ja nisam tako, vjerujte mi, ja sam onako pogane naravi, naljutim se, strkesam sve, to i onda poslije minutu, daj, oprosti, molim te. Ona, to je takva narav. Ali mislim, nikad nisam zlonamjerna, nikad sa zlom namjerom, nikad to, nikad. Evo. Jer mi tako sam i odgojena i sve, ali velim, nije sila kupovat nedjeljom, to je sve naš pasiluk. To je, uzmi dijete, metni u kolica, jedu tamo onu umjetnu hranu, ono, ko zna gdje je to pečeno i uzgojeno i ko je šta. Ali neka oni jedu, ali moraju raditi ti ljudi koji pripremaju tu hranu. Pa znam, upravo to. Evo, samo je pitanje, jesu li do sada ti ljudi bili adekvatno plaćeni? Pa ja sam zato da ih se plati. Neka ih se plati. Jer ja kad sam radila u to vrijeme u kojem govorim, kad sam ja bila 20 i nešto, ja sam bila kondukterica na tramvaju. I ja sam tražila da radim recimo državne praznike. I sjećam se za 1. maj, ja sam računa, opa, pa to je 2 dana radim, nema posla nigdje, ubiješ se dosade, fino čapiš 5 dnevnica. Evo, tako je, tako se platilo, znači 100%, pa 50% i tako. Uglavnom 5 dnevnica izađe 5 dana za 2 dana. I ja sam uvijek tražila da ja mogu svoje dijete otići vidjeti u Slavoniju i radnim danom, ali daj ti meni da ja zaradim paru. Evo, hvala vam. Puno na vašem pozivu. To je moja deviza. Doviđenja. Doviđenja, ugodan vam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje i vama. Lijepi pozdrav, izvolite. Pa, sad nedjeljom ja sam završio trgovačku školu, srednju. E, da čujem onda. A nije bilo nedjelje, a subotom do 13 sati. U Njemačkoj isto nema nedjeljom. A sad ovdje kažu kod nas da će navodno 50% nedjeljom, a subotom je 50% u Njemačkoj, a nedjeljom 100%. U Švedskoj 150% od moje rodice, muž je vozač, pa bude preko vikenda voze noću, onda je 150%, a plus noćni rad, plus noćni. A zato se na zapadu zaradi, tamo te plate onda. Pa da, nabiju sati, ali nedjelja je drugačije. Jer sad kažem nedjeljom. A jeste li vi radili nedjeljom? U Jugoslaviji nisam trgovačku školu radio kao trgovac, nije ni Đuro Đorđević. Dobro, ali otišli ste u Njemačku, je li tako?
Da, ali ne možeš nedjeljom raditi kad ne možeš, ne smiješ. Dobro, ima negdje, nije valjda baš da ništa ne radi u Njemačkoj. Rade benzinske, na primjer. Jel' tako? Ma to možeš samo raditi, ali to moraš dobiti od crkve odobrenje i da se ne može taj posao odgoditi da mora nedjeljom, nešto hitno. Ali ne možeš sada ići majstorijat lupa zida tamo nedjeljom. Nema lupanja onom, i nema prije 8 sati početati. Dobro, bio je sigurno neki mujo koji je zidao nedjeljom. Pa ako ti možeš u stanu negdje krećiš, radiš, ja, niko ne vidi, ali ne smijete vidjeti niko jer je zabranjeno nedjeljom. A što biste onda vi regulirali? Kako biste vi regulirali rad nedjeljom? Pa ne možemo mi, trgovački lanci imaju ugovor sa državom da imaju pravo. Dobro, to se priča, ti ugovori s državom, ugovori s državom, ugovori s državom. Ništa nije iznad države, država je iznad svih, znači gotovo, točka. Ne može biti privatni sektor iznad države. Može, jer on to je uvjet da bi lanci došli na hrvatsko tržište. Ma joj, pa lanci se kidaju sami da dođu na hrvatsko tržište, ovo je slobodno tržište, svi žele doći. To nije isto možda sada i prije 20 godina. Kod nas je recimo trgovački lanac u Njemačkoj u 7 sati ujutru. Sad zamisli, mahom je to ženska radna snaga, ima i muški, ali mahom. Kako će ona sad vikend možda izaći sa dečkom na kavu, na sok ili ne znam ja negdje otići? Ona mora biti u 7, znači ustat možda u 6, pola 6. Mm-hmm. Tako da ne može ona imati ni vezu, ni nekog dečka, jer toliko je rastrgana. A plaće su obično trgovački, tako, 4 do 5 tisuća, i 5 tisuća je dobra ako ima. A koliko sati odradi, a to je kod privatnika, po seoskim trgovinama, a uvijek radi. Ubije se. I pekare rade, i pa sve kod nas radi. Hvala puno našem pozivu. Da, nećemo to moći, tako će to ostati sve kako je. Mogu da nam ostatak dana i doviđenja, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje. Hvaljenica si Marija, kod svom Filipu, poštovanje. Navijek, izvolite. Evo ovako, kako regulirati rad nedjeljom? Pa da, dok sam ja bila ovdje u onoj drugoj državi, isto su bile dežurne trgovine, radilo se, doduše ne svake nedjelje, ali kad nas je zapalo, to su bile slobodne trgovine, bili smo dežurni od 8 do 12, inventure su se pravile dva puta godišnje, a ako se ja dobro sjećam, mi smo u Osijeku imali dva drugstora. Jedan je bio u Donjem gradu, jedan ovdje gdje je... Dobro, ovdje kako se skreće prema hotelu Osijek, to je bio IPK restoran. Eto, to je radilo dan i noć, kome je šta trebalo. Pa ljudi nekad nešta dođu tu iznena da gosti, zafali ti nešta, pa skočiš, mogo si. E sad, ovo što se non stop radi nedjeljom, čujte, ja ću vam iskreno reći, ja sam bila 33 godine u Njemačkoj. Ja sam u Njemačkoj živjela 33 godine bez, subotom odeš ujutro, obaviš svoju kupovinu, što imaš, praznici. Dakle, nedjelja, ponedjeljak, utorak, ako su tri praznika, spoji se, kupiš za par dana i zdravo. Ja sam odlučila, pošto nisam tamo išla, nedjeljom u kupovinu, nije se moglo, trgovine ne rade tamo, ja ne želim ovdje uopće s time ni počinjati, ni praktičati. To vam je isto kao sa onim plastičnim vrećicama. Svi se borimo protiv tih plastičnih vrećica, kupiš jedan krastavac, jednu papriku, ne uzmem svoju korpu, stavim to što trebam i zdravo. Znači, neću podržavati, iako sam jedna kap u moru, ali eto, probudi se neka svijesti šta ja znam. Znači, što se tiče ovih 50% što oni daju, to je opet bacanje po meni prašine u oči. Par gledatelja je već reklo 100, čak i moj suprug, 120% ili 150% ako je, na primjer, uskršnji ponedjeljak ili prvi dan Božića. Ja sam isto 10 godina noće smjene radila neprestano tamo. Subotu ako si radio, na nedjelju dobio si isto tako 150% plaćeno. To se isplatilo. Ovo 50% to je bacanje prašine u oči. Znači, mislite, dakle, da je to nedovoljno 50%? To je nedovoljno. To nije, gospodine Filipe, apsolutno motivirajuće da ako neka žena ili neka obitelj treba koji dinar više da bi se prijavio, da oni čovjeka plate pa da kaže čovjeku, slušaj, znaš šta, prijavit ću se, idem raditi. Naš kućni budžet ćemo malo popraviti. Šta ćeš ti sa 50%? Nisi sa svojom obitelji, no na plati se to ne primijeti, na mirovini se također neće primijetiti. Pa pogledaj koliko su oni sa sebi podigli platu i to se. Ljudi rade stvarno i odvojeni od obitelji, to vrijeme fali, ljudi su onda i nervozni. To nije ništa, to je apsolutno ništa, ja to podržavati neću. Na našu tržnicu volim otići subotom i sjesti popit kavicu, ali nedjeljom, mene nedjelja neće trgovinom vidjeti. Eto, gospodin Filipe, veliko hvala. Poštovanje. I vama isto poštovanje, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Hvala, nisi Filipe. Navijek je poštovanje, izvolite.
tih 50% što oni nude, to ne ništa, to se ne isplati nikako. Jer to se dobro oporezuje, ja znam kako to ide. 100% kad se plati i to se vani ne isplati, zato što je debeo porez. Jer znam kroz to sam prošla. I zato vani... A kako biste vi onda? Mislite li da onda nedjeljom ne treba raditi? Mislim, radit će se očito. Ne treba. Ko hoće raditi, nek radi. Ali ja znam da se na to dobro oporezuje i opet se ne isplati. Nikad je 100%. Zato ljudi tamo uzimaju, tako sam i ja radila i ljudi uzimaju. Ja sam i ovako i nako radila i zaključila sam na kraju kad sam morala, jer je bivalo dana kad sam morala, ali mi u ugostiteljstvu moramo, mi tam zakonski moramo raditi, jer su se taka je firma da moraš, jer hoteli moraju raditi. Ali ako sam ikako imala mogućnosti, voljela sam to uzeti sebi slobodno pa doći kući, već da mi plati. Jer kad uzmem i kad mi to dođe da mi to plate, kad mi uzmem porez, malo mi ostane. Onda sam voljela doći kući pa biti kod svoje kući. I onda je bolje uzeti u slobodno, već da ti dadnu u novci. I to je samo magla, ali to nije. Ja to ne krivim vladu, ja to krivim naše poduzetnike. Kaže, onda nemaju radnika, gdje će imati radnika. Ali zakonodavac, ako je nešto propisao, da je propisao drugačije, toga bi se oni morali držati, mislim. Ja, neće se naši držati, svakako se naši neće držati. To je najmanje što bi pokušali da bi naši nešto poduzeli. Jer oni... Ne znam ti, gdje sam ja to 100 puta rekla. Svakako probaju da ubijede radnika, da bi radnik nešto uzeo, ali samo da ne bi manje, da bi manje platili. Ali od toga svijeg nema ništa. Nedjeljom ne treba raditi i treba se s toga držati. Nismo nikad radili nedjeljom i ni trgovine bile otvorite pa smo živjeli. Prvo, a drugo smo to krivi i mi, ja gledam naš narod koji ništa u Boga ništa ne radi. Sjedi kod kuće i... Nikog ne sjedim, svatko živi, nek živi kako tko hoće. Ali da išta radi, ništa, a nedjeljom mi idemo, smi se, čak ni u crkvu ne idu. On ode u trgovinu kupiti. E ako ja nisam imala juče da kupim, bilo šta, svejedno mi ne ulazim u obzir, ili kupio kvasac, ili kupio kruv, ili kupio bilo šta. Nisam imala u subotu. E nije mi u priko noći urodila ta kuna, ni lipa, ni bilo šta. Nije mi priko noći došlo da sam u subotu, ako nisam imala, e otkud mu u nedjelju da idem u nedjelju u trgovinu. Znači to je samo naš to navadio. Nemojmo ići u trgovine, onda oni neće raditi. Jer poslodavac neće, radnika nome, neće, nema računa samo da svjetlo gori, da struja radi. Da struja radi ako niko nije došao u trgovinu. Evo. I to smo samo i mi krivi. Bog, nešto me guši. Bog, isto. Filipe. Lijepi vam pozdrav i hvala na vašem mišljenju. Evo, dragi gledatelji, još na Facebooku ste napisali, evo, piše jedan gledatelj, rad nedjeljom treba ukinuti samo policija, medicinsko osoblje, hitne službe i benzinske pumpe. Ne sve, nego u svakom manjem gradu po jedna, a u većem par pumpi i željeznica. Evo, tu se pokrenula malo rasprava sa drugim gledateljem. Onda piše jedna druga gledateljica. U Jugoslaviji se nije radilo subotom i nedjeljom. Kad je zato bilo potrebe, radilo se i bilo plaćeno. Rekli su Jugoslavija diktatura, a šta je sad ovo? Sada još demokracija, pa opet nekome zabrane još malo, pa nećemo smjet pisnuti. Onda na to odgovara druga gledateljica. Subotom se radilo do 13 sati, osobno iskustvo. Onda još napiše gledateljica. To je vaše iskustvo, koliko ono tvornica, Svilana, Kožara, Oldmobilija, Saponija, Šećerana i tako dalje. Onda piše još jedna gledateljica. Ništa od toga. Smuči mi se kad ih vidim kako se nedjeljom prešetavaju po trgovinama i još do zatvaranja sa malom djecom kao da nemaju kuda. Tako da ćemo svi mi koji smo u trgovini dogod ima takvih raditi nedjeljom. Piše još jedan gledatelj. Poslije Domovinskog rata mi smo postali demokratska država koja slovi za većinsku rimokatoličku. Za vrijeme omražene komunističke Juge nije se radilo nedjeljom, a sad odjedno moramo u šoping baš nedjeljom. Tko je tu lud? Jako zanimljivo pitanje. Onda piše još jedna gledateljica. Trgovine ne bi trebale raditi nedjeljom i praznicima. Onda piše još jedna gledateljica. Ne trebaju raditi ni kafići, restorani, slastičarni itd. Onda piše još jedan gledatelj. Ako smo u Europskoj uniji, onda se prilagoditi njima i tako platiti sve djelatnike koji rade nedjeljom.
Još piše jedan gledatelj. Zavisi od struke, nije isto u ugostiteljstvu i nekoj tvornici. Gdje je neophodno da se radi, tu bi trebali radnici dobijati 50%. Ugostitelji, policija, carina, benzinske crpke. A tamo gdje nije neophodno, tu bi trebali dobiti 100%. Tvornice, trgovine, vozači, državni praznici 200%. Ako poslodavce žele dodatni profit, to onda moraju i platiti kao i na zapadu. Piše još jedan gledatelj. Isto kao i do sada. Ako neko hoće raditi, neka radi. Sve ostalo je navlačenje na dobro već poznatu stranu. Bili smo u socijalističkom sistemu. Nije se radilo nedjeljom. Htjeli smo kapitalizam i Europu. Gdje? Kapital, banke, industrija, oni određuju smjer kojim će politika ići. Nama ostaje samo da radimo jer u radu je spas. Na to jedan šaljiv komentar. U ladu je spas. Onda piše još jedna gledateljica, ukinuti rad nedjeljom, subotom raditi skraćeno, kako su prije trgovine srijedom i subotom radile do 12-13 sati, a nedjeljom nisu uopće radile i nikome ništa nije falilo. Onda piše jedna gledateljica, trgovine zatvoriti nedjeljom i blagdanima. I oni su ljudi i oni trebaju biti za stolom sa obitelji. A svi oni koji kupuju te dane, molim da promijene navike, koje su loše. Još nešto, kao u EU, konkretno Njemačkoj, Austriji, jer sve se uspoređuje s njima i skupo je, kao i tamo, ponekad skuplje. Ovako su to samo naklapanja da se tobože nešto radi. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, potrudio sam se danas pročitati što je bilo više moguće vaših komentara. Vrlo je bitno govoriti na ovaj način. Možda će netko, neke gledatelje ili nešto vezano za ono što se i može čuti u replici reći, to je zatucano, to je bilo tako, to ne treba biti tako, ovo su sada moderna vremena, ovo je 21. stoljeće. U konačnici sam sam zagovornik napretka u svakom obliku, ali isto tako trebaju se poštovati i poštivati nekakve stvari. Nebitno tko ste, u što vi vjerujete ili ne vjerujete, ali čovjek treba biti čovjek i čovjek treba biti i majka, i otac, i brat, i prijatelj, i kum, i muž, i žena, i uopće nije bitno. Ali to čovjek nekada treba i biti. A da bi to čovjek nekada bio, čovjek treba imati vremena. Ali ako će već taj netko ili ta neka gospođa na nedjelje, na Uskrs, na Božić, neće biti sa svojim najmilijima. Djeca brzo odrastu i djeca odu u svijet. I pitaš se za nekih par kuna više što je meni sve to trebalo u životu. U svakom slučaju vidjet ćemo što će se u konačnici finalno predložiti po pitanju izmjena zakona, dva zakona, već o Zakonu o trgovini i Zakonu o radu u ovom tjednu Vladi Republike Hrvatske. Ali za sada kako stvari stoje, veću satnicu, već od 1. siječnja, za 50% će imati svi oni koji će raditi nedjeljom. Mada su sindikati htjeli 100%. U svakom slučaju, hvala vam na vašim pozivima, na vašem mišljenju, vašem razmišljenju. Mi se vidimo, gledamo i slušamo i sutra u 16 sati. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja.